Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ponovno smo sa vama nakon kratke ljetne stanke. Za početak idemo u Selnicu Ščitarjevsku gdje su u tijeku radovi na aglomeraciji. Projekt izgradnje sustava odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda aglomeracije na području grada Velika Gorica i okolica ide dalje. Strojevi i radnici su na terenu, a kakvo je stanje na gradilištima provjerili smo u Selnici Ščitarjevskoj i u samom centru grada. Više o trenutnoj fazi projekta ispričao nam je direktor VG vodoopskrbe Krunoslav Višić. Do sada je realizirano 182 milijuna kuna od ukupno ugovorenih cirka 419 milijuna kuna, što je postotno gledano 43% financijskog pokazatelja. Svi skupa znamo već da je rok završetka projekta predviđen za 11. mjesec 2022. Prema sadašnjoj dinamici radova isti će radovi biti završeni u predviđenom roku. Kada bi se projekt gledao u kilometrima izvedenih cjevovoda na cjelini A1, koja se odnosi na šire i uže područje grada Velike Gorice, izvršenost radova je 87%. Na A2 lokacija oko budućeg vodocrpilišta Črnkovec je na 65%, te na A3 područje koje se odnosi na cijelo Donje Turopolje je na 58% izvršenosti radova. Što se tiče konačno završenih radova po svim naseljima na sve tri cjeline, znači radovi su završeni u naseljima Kobilić, Bapća, Lukavec, a to se odnosi znači na kompletne kolektore, priključke te asfaltirane prometnice. Uskoro očekujemo znači završetak u naseljima Velika Kosnica, Staročiće i Okuje. Teren za asfaltiranje priprema se u Velikoj Kosnici, Selnici, Trnju, Leknenom, Velikoj Gorici, Velikoj Mlaki, Vukovini i jedan dio u Mraclinu. Zadovoljstvo dinamikom radova na projektu izrazio je i Davor Vukmirić, zamjenik generalnog direktora Hrvatskih voda. Moram reći da je ova aglomeracija jedna od, pa usudio bih se reći, tri na području koje ja pokrivam u Dunavskom slivu. Ima ih gotovo 50 u različitim fazama provedbe ili pripreme, jedna od najuspješnijih i po ozračju koja ju prati i po jednoj izuzetnoj uključenosti, pa recimo i to unutar svih aktera. Mi smo već sada dogovorili, najavili sastanak za konac 9. mjeseca, kada ćemo opet, možda ne obići teren, ali opet vidjeti koje nam je prolazno vrijeme, kako bi sve, što mislim zaista mogu sa sigurnošću reći, doveli i čitav projekt do realizacije u vremenu koji je ugovoren, u iznosima koji su ugovoreni, a naravno o kvaliteti radova da i ne govorim. Gradonačelnik Krešimir Ačkar ovom je prilikom zamolio sve sugrađane za strpljenje. Nije lako biti, voziti se ovim razrovanim cestama, preko ljeta je prašina, preko zime su lokve vode, i zato što su oborine puno veće. Tako da ovaj povijesni projekt gdje je god rađen, on je iziskivao puno strpljenja naših sugrađana. Sve ono što mi sada činimo i što nas iznimno zadovoljnima čini je ta činjenica da smo u nekim dijelovima čak i prije roka odradili, da su naši izvođači prije roka odradili svoj dio posla i zadatka. Grad će se pobrinuti svakako da naše prometnice budu sanirane. Krajnji rok je 1.1.2023. godine, ali kao što ste i vidjeli u nekim naseljima, kao što je Lukavec, kao što je Kobilić, mi kao što je Okuje, sada već gdje su krenule, kao što je Kosnica, situacije sve rješavamo na terenu gdje se pojave problemi. Osim toga, grad priprema i projektnu dokumentaciju za obiteljske kuće koje nisu bile obuhvaćene ovim projektom kada je on kretao, a u centru grada asfaltira se ulica Hrvatske bratske zajednice. Gdje su nam radovi u najuznapredovalijoj fazi, gdje je gotovo 87% fizičke realizacije gotovo, gdje je izvođač dosta prije plana i gdje se očekuje ranije završetak ugovornih radova, što mislim da je lokalnoj zajednici itekako zanimljiv podatak. Na A3 dionici koja se tiče znači Donjeg Turopolja, izvođač ima neko neznatno kašnjenje koje je dobrano nadoknadio u proteklom periodu ljetnom, gdje su u biti realizacija se popela do vrlo visokih postotaka, gdje smo u biti gotovi i praktički stigli dinamiku izvođenja radova. Što se tiče projektiranja i rekonstrukcije uređaja za pročišćavanje otpadnih voda, u tijeku je natječajni postupak, ali s obzirom na žalbu jednog od potencijalnog ponuđača, predmet je na obradi kod Državne komisije za kontrolu postupka javne nabave. To je neki redovan proces, nije da je zaustavljen sami postupak natječaja, nego je to samo odgoda. Nadam se da ćemo imati u skorije vrijeme datum toga, pa ćemo onda i objaviti kada će biti konačno otvaranje samih ponuda.
U goričkim osnovnim školama tijekom ljeta radilo se na poboljšanju uvjeta u kojima će boraviti učenici i djelatnici. Što je sve napravljeno i koliko je uloženo, pogledajte u nastavku. Ljetni mjeseci bili su prilika za obnovu i uljepšavanje škola na goričkom području. Gradonačelnik Krešimir Ačkar sa suradnicima je obišao škole na kojima su izvedeni radovi. Netko je dobio novu PVC stolariju, netko novu kuhinju, a netko novo krovište. U same objekte je uloženo preko 2 milijuna kuna. Nalazimo se ispred područne škole u Vukovina u Buševcu, gdje je najveća investicija ovoga ljeta rađena. Kompletno krovište je zamijenjeno koje je prokišnjavalo već jedno izvjesno vrijeme, tako da 400 tisuća kuna je samo ovdje uloženo. Cilj nam je bio prije svega da se, a i vezano za ove potrese što su bili, to obnovi, a drugi cilj nam je poslije toga da stavimo solarne panele na kol kako bi mogli uštedjeti energiju. Tako da projekt je gotov i nadam se da će on zaživiti. Naime, ova područna škola ima 500 kvadrata i veselimo se svim onim stvarima koje će učenici moći u ovoj školi imati. U najvećoj goričkoj osnovnoj školi Nikola Hribar opremljena je školska kuhinja u vrijednosti 170 tisuća kuna. Kako bi i higijenski standardi, nakon što je ona energetski u potpunosti obnovljena, sada i taj dio, i hidranska mreža gdje su bili znatni gubici vode, dakle govorimo čak o ciframa koje su došle, prelazile 50 tisuća kuna gubitke, tako da ta hidranska mreža je također jako bitna za osnovnu školu Nikole Hribar. A učenici Velike Mlake ove su godine dobili novu učionicu na otvorenom, a tijekom ljeta je obnovljena dotrajala drvena stolarija na jednoj strani školske zgrade u vrijednosti 150 tisuća kuna. Očekujemo evo uštede i na računima u budućnosti. Naravno da to estetski izgleda ljepše i da će učenicima biti ljepše boraviti u tim učionicama. Uzeli smo i pametne stolce za jednu učionicu gdje će nas Carnet još opremiti pametnom pločom i tabletima. Tako da se tome isto veselimo, vidjet ćemo kako će funkcionirati, pa evo ako bude moguće onda bismo to radili u drugim svojim učionicama. Ulaganja vrijedna 150 tisuća kuna bila su i u vanjsko-sportsko igralište osnovne škole Jurija Habdelića, gdje je riječ o 1000 kvadrata prostora. Ovo je prostor koji je pomalo bio devastiran vezano i za korijenje od drveća koje je dizalo asfalt, pa i na kraju krajeva to je napravljeni su tereni prije nekakvih 40 godina. Tako da smo sad uspjeli evo, riješiti uz pomoć grada ovaj dio koji služi našim učenicima povremeno za korištenje za tjelesnu nastavu i u nižim razredima i višim razredima, a zapravo ostavljamo taj prostor i zapravo voljeli bi da je češće popodnevnim satima i vikendom pun vezano za naše rekreativce, sve ljude od djece do odraslih koji bi se ovdje bavili sportom na ovom terenu. U planu je još iscrtavanje terena i zamjena golova. Iznos od 240 tisuća kuna uložen je u pomoćne prostorije sportske dvorane osnovne škole Eugena Kvaternika. Na promjenama našeg trakta za tjelesnu i zdravstvenu kulturu zamijenjena su stara dotrajala vrata koja su već bila ispunjena crvotočinom, zaštićen je kompletan prostor i potpunost je preuređena svlačionica za tjelesni za djevojčice, a s time da nam je prethodna svlačionica bila već ranije preuređena, dakle kompletno je izmijenjen dio sanitarnog čvora, WC i keramičke pločice, okrečeni zidovi i sve što je još bilo potrebno od vodoinstalaterskih radova. A ovih dana u proces rušenja krenut će područna škola Dubranec, najavio je gradonačelnik Kačkar. Ishodili smo dokumentaciju za rušenje, ispitali smo tlo koje se pokazalo da ipak možemo raditi na tome području, te sada ishođenje rušenja, ishođenje građevinske dozvole i izgradnja nove škole u Dubrancu, to je onaj zahvat pred nama. Spomenimo i kako su u osnovnoj školi Eugen Kumičić sanirane potresom oštećene učionice i sportska dvorana u vrijednosti 200 tisuća kuna. Radilo se i u osnovnoj školi Novo Čiče, kao i u Ščitarjevu. Kao važnu stavku gradonačelnik je izdvojio sigurnost učenika, pa će učenike uz udžbenike koje je financirala država te radne bilježnice koje je s 2,5 milijuna kuna osigurao grad, dočekati reflektirajući prsluci. A srednjoškolci kojima je osnivač županija, ali ipak za velikogoričke srednjoškolce, nastavljamo isplaćivati uz sve one stipendije koje imamo za svakoga našega srednjoškolca, također jednokratnu stipendiju. Samim time, uz sve ono što moramo učiniti za naše obrazovanje, nastavljamo biti nositi ponosnu titulu drugoga grada u Republici Hrvatskoj po ukupnome izdvajanju u obrazovanje i obrazovni sustav.
Brojni volonteri okupili su se u Novom Čiću i priključili akciji čišćenja jezera od izvora do mora. Tom prilikom gradonačelnik Ačkar najavio je postavljanje kamera kako bi se suzbilo ilegalno odlaganje otpada na širem području grada. Akcijom čišćenja oko jezera u Novom Čiću započela je ovogodišnje izdanje zajedničkog ekološkog projekta Coca-Cola i jutarnjeg lista od izvora do mora. Ovo je već šesta po redu akcija koja se održava u Novom Čiću. Prve godine smo imali 22 tone otpada koje smo skupili, druge godine je bilo 18, treće godine 12 tona, sada je to najčešće sitni građevinski otpad i konzumni proizvodi koje ljudi svakodnevno koriste. Dakle, ono što je vidljivo, smanjili smo taj krupni otpad, nema više veš mašina, nema više peći starih i toga željeza, jer to smo zaista maknuli iz prirode. Ekološki projekt Od izvora do mora potiče i podržava akcije čišćenja hrvatskih obala rijeka, jezera i mora od otpada, primjereno odlaganje otpada i čuvanje vodnog bogatstva. Velikogorička jezera što se tiče vode su jako čista i to je ono što mi želimo naglasiti, želimo i održati. Veliko Čiće je jedno od najvećih prirodnih rezervara vode koje je i dalje, jedan dio je pod eksploatacijama, drugi dio će biti sportska i rekreativna zona. Jezero Ježevo na kojem se danas nalazimo je također bilo jedno zaraslo jezero koje je bio primjer takvog jednog divljeg odlagališta, gdje smo odlučili, evo, upravo na ovome projektu i prezentirati koja je snaga malih udruga i kako mi to kao volonteri možemo zapravo napraviti. I svake godine se na ovu akciju odazovu najčešće majke sa djecom, jer žele, baš toj trećoj generaciji žele usaditi tu nekakvu vrlinu da otpad pripada na drugim mjestima, ne kod nas u prirodi. Čišćenju jezera Čiće, jedna od najvećih akumulacija površinske vode kontinentalne Hrvatske, pridružilo se više od 200 volontera. Što je najveća naša boljka i najveća žalost, što smo uspjeli da primijetimo, znači, građevinske firme koje tamo ostavljaju šutu, vreće otpada, WC školjke i svega. Znači, to nam je svake godine, čistimo dva puta barem tu rutu prema Lidlu i uvijek je tamo smeće. I na Čičbić navodno uvijek ostane, ali kažem, to je na Čičbiću je sitni otpad pošto tamo ne može ući s vozilima. Akciji se pridružio i pohvalio je sam gradonačelnik Krešimir Ačkar, koji je naglasio kako su naša jezera veliko bogatstvo, te najavio nabavu pokretnih kamera koje bi se postavile na ilegalnim deponijima na području grada. Međutim, one će biti pokretne, tako da samim time, a i sa vozilom koji su naši ribiči dobili, sa ovom pješačkom i biciklističkom stazom koja uskoro kreće pored Vukovinskog jezera i radara skroz do Staroga Čića i Vukovine, mislimo da ćemo smanjiti uvelike broj divljih odlagališta koji uistinu stvaraju jednu ružnu sliku. Projekt je podržalo i Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja. Upravo briga za okoliš i u konačnici i promišljanje o klimatskim promjenama moraju biti jedan od vrlo bitnih stavki u našim životima. Ovakve akcije nas upravo vode u tom smjeru i otvaraju nam perspektivu razmišljanja. Ministarstvo gospodarstva i održivog razvoja proteklih godina u narednom razdoblju posebno će imati na umu upravo ovakve akcije kao jezgre ovog nekog novog vala i promišljanja koji nam je nužno potreban. Inače, spomenimo kako je u zadnjih 15 godina sanirano 7000 lokacija, u što je ministarstvo utrošilo 104 milijuna kuna. A sada vas vodimo u Donju Lomnicu i Lazinu Čičku, gdje su mjesna dobrovoljna vatrogasna društva proslavila svoje obljetnice. Iza dobrovoljnog vatrogasnog društva Lazina Čička 10 je godina djelovanja. Brojni uvaženi gosti uveličali su okruglu obljetnicu na kojoj je naglasak stavljena važnost vatrogastva nekad i danas. Na području Lazine Čičke vatrogastvo je aktivno od 1947. godine, ali je došlo do jednog zastoja u 90-ima, da bi se 2010. godine u tijeku poplava osjetila potreba da se ponovo aktiviramo. Od onda samo rastemo, napredujemo uz pomoć i županije i grada koji nas i pomažu i financijski i znanjem i iskustvom, i nadamo se da na području Lazine Čičke će vatrogastvo i dalje rasti, napredovati, školovati, popunjavati opremom uz pomoć svih navedenih. Nakon Ivana Šanteka, koji je društvo uspješno vodio od 2010. godine, početkom ove godine na skupštini je izabran novi predsjednik. Čast mi je da su članovi DVD-a prepoznali mene kao nekoga ko može voditi dalje ovaj DVD,
koji je pod vodstvom prethodnog predsjednika gospodina Ivana Šanteka napredovao iz nule do operativnog DVD-a, tako da samo mi je čast i drago mi je da sam u mogućnosti to nastaviti. U 10 godina smo se ekipirali, odradili puno školovanja. Danas Lazina ima 5 časnika, 4 dočasnika, 7 vatrogasaca prve klase, 5 vatrogasaca ispitanih. Raspolažemo zapovjednim vozilom, vozilom za prevoz ljudi kombi vozilom i vatrogasnim visokotlačnim modulom koji je nabavljen prije 2 godine i da je to bitno i da je tu puno znači, upravo govori informacija da smo ove godine imali 8 intervencija na gašenju požara i 5 intervencija na uklanjanju dimnjaka i ostalih problematičnih građevina nakon potresa. Zamjenik župana Ervin Kolarec naglasio je važnost vatrogasne djelatnosti kako na nacionalnoj, tako i na lokalnoj razini. Naše vatrogastvo u gradu Velikoj Gorici, ali i na području Zagrebačke županije, uvijek na usluzi građanima, ovdje u konkretnom slučaju građanima grada Velike Gorice, uvijek kad se nađu u nevolji, a imali smo u proteklih 10 godina dosta i elementarnih nepogoda, i poplave, i potresa, i nažalost i velikih nesreća gdje su vatrogasci zaista pokazali svoje veliko i hrabro srce i ja im na tome zahvaljujem. I sa stajališta Zagrebačke županije kao najjače zajednice na području Republike Hrvatske koja broji 278 dobrovoljnih vatrogasnih društava je aktivno unutar Zagrebačke županije, dakle u 9 gradova i 25 općina. Mogu samo reći da evo u ovom mandatnom razdoblju u sljedećih nekoliko godina mogu samo reći da će ta podrška vatrogastvu na području Zagrebačke županije, a samim tim i na području najvećeg grada, a to je Velika Gorica, biti još jača jer naši vatrogasci to apsolutno zaslužuju. Brojne intervencije vatrogasaca nakon razornih potresa te požara i poplava uspjele su ublažiti posljedice i stoga je njihov angažman u održavanju sigurnosti neizmjeran. Ne tako davno imali smo priliku vidjeti prilikom ove dvije katastrofe i COVID-a i potresa koje su oba dvije pogodile i između ostaloga i naše područje, da su vatrogasci podnijeli jedan velik teret i odmah bili tu. I što se tiče COVID-a pomoć i što se tiče organizacije cijepljenja dežurstava, a da ne govorimo o tome kad nas je zadesio, odnosno područje Banovine, ali se osjetilo na našem području onaj veliki potres krajem prošle godine, da su vatrogasci bili prvi na terenu i da su imali preko 700 intervencija naša javna vatrogasna postrojba i dobrovoljna vatrogasna društva koja su bili građanima stalno na usluzi. Iako u nešto skromnijim uvjetima zbog pandemije koronavirusa, proslava 130. rođendana dobrovoljno-vatrogasnog društva Donja Lomnica prošla je u prijateljskom ozračju i svečanom tonu. Prema zapisu iz Narodnih novina, lomnički vatrogasci spominju se još od 1882. godine, priča nam predsjednik društva Ivica Stepanić. Požar je bio u tvornici u Čiču, Turnen Taksis, tak su se nekak zvali, i naši vatrogasci su tamo, piše, lomnički vatrogasci su djelovali sa starom svojom štrcaljkom. Znači da smo se već 1882. godine bavili vatrogastvom, ali smo zvanično upisani te 1890. godine. Uz svečanu sjednicu razvijena je nova zastava društva, kum je bio sam gradonačelnik Krešimir Ačkar, koji je poručio kako već 130 godina kuca hrabro srce lomničkih vatrogasaca i brani svoje domove. Oni aktivno djeluju kako na vatrogasnom području, brane svoje naselje od vatre, također i na društvenom, jedan su od nositelja svih društvenih aktivnosti, a da ne govorimo u elementarnim nepogodama i svemu onome što je zadesilo naše Turopolje i našu Veliku Goricu i Donju Lomnicu u vremenu kratke povijesti iza nas. Bili su ti, oni stoje na braniku tradicije Donje Lomnice, na braniku volontarizma i onoga dobroga i pozitivnoga duha u istinu s geslom vatru gasi, brata spasi, što se može za njih primijeniti ne samo kada je u pitanju vatra, nego bilo kakva neprilika koja može zadesiti ovdašnje stanovništvo. Društvo danas broji oko 150 članova, što odraslih, što djece. Vatrogasci su stup društva, nosioci kompletnog društvenog života. Od prvih dana, od postanka dobrovoljnog vatrogastva, evo do dana današnjeg, jednostavno to je tak u svakom selu, to je tradicija.
i obiteljska, ali velim, tradicija i po mjestima, pogotovo u našem Turopolju je vatrogastvo itekako poznato i staro. Kako bi se poboljšali uvjeti rada za lomničke vatrogasce koji s obzirom na veličinu sela, ali i samog svog položaja, imaju veliko požarno opterećenje, u posljednjih desetak godina obnovljen je vatrogasni dom, nabavljena su nova vozila kao i oprema. Svi se sjećamo 2015. kad je pao MIG u naše mjesto, kad je naš sada, nažalost, pokojni gospodin Dehin, koji je bio dugogodišnji pilot, rekao: deca, budete vidli, jedan put bu avioni na Lomicu opal. Nažalost, te crne slutnje su se i obistinile. Nadamo se da neće pasti neki veći avion. Mi kad skupljamo podupirajuću članarinu u našem mjestu, i to je tradicija, i hvala svim našim sumještanima, dođemo kod određenih ljudi, svaki veli sinek, za vatrogasce ispod jastuka uvijek mora biti. Ne daj Bože da vas budem trebala. Eto, to su vatrogasci. Mi smo uvijek tu prisutni, ali mi dolazimo tamo gdje je nevolja. Ljudi bježe od nevolja, mi dolazimo tamo gdje je nevolja. Evo vidite, pogotovo mi dobrovoljni vatrogasci koji za to ne tražimo niti jednu kunu. Iza njih, ali i pred njima su mnoge godine. A evo i koji su planovi za budućnost. Osuvremenjivanje voznog parka, nabava nužne opreme, osposobljavanje mladih kadrova. Uvijek radimo na masovnosti društva, znači uvijek primamo članove, svi su rado i dobrodošli. A velim, planova je puno, a vidit ćemo, uvijek je problem kao i u životu i u privatnom, tako i u društvenom, ona financijska strana, kad se poklopi jedno s drugime, onda se sve može, i naravno prije svega uz volju, sve se onda može i ostvariti na taj način. Predsjednik Stepanić na kraju je poručio: hvala svima, posebno članovima koji odvajaju svoje slobodno vrijeme. Znate, to se ne može kupiti nikakvim novcem. Ljudi sve svoje doma ostave da bi došli tu i djelovali i pomogli zajednici. To je čudo. Toga nema više. Znate, mi bez problema 100 ljudi skupimo, jer to je upravo, opet se vraćam, vatrogastvo je itekako velika tradicija i čast. Paraolimpijac Velimir Šandor iz Tokija u Turopolje donio je srebrnu medalju. U nastavku vam donosimo atmosferu s dočeka u zračnoj luci Franjo Tuđman. Mnoštvo prijatelja, navijača i obitelj uz svirku i pjesmu dočekala je našeg srebrnog paraolimpijca Velimira Šandora u zračnoj luci Franjo Tuđman na povratku iz Tokija. Bio je to emotivan trenutak za sve. Ja sam davno rekla, još prije nek što je išao u Tokio, bratiću mome Marijanu, ako ne bude prvo, bit će drugo. I bilo je, hvala Bogu, drugo. Imamo zlato u Parizu sigurno, a potrudit ćemo se ga ići osobno tamo gledati. Evo, to bi bilo lijepo da ima cijelu kolekciju. Tako. Svakako, ali to će biti, mi to znamo, jer Velimir je pun energije, volje i mislim da mu je to zlato jako blizu. I sad je bilo blizu, a Pariz nije upitan. Kako ste vi sve ovo skupa doživjeli? Svi smo se ono nadali, nekako i vjerovali da će biti ta medalja opet, ali ono, već dvije olimpijske medalje, stvarno velika stvar. Eto, veselo i tužno, naplakali smo se uz televiziju i tako. Je li bilo teško pratiti ga ovako na daljinu, znati da je on tamo u Japanu dalekom? Je, bilo je teško, ali opet evo, hvala Bogu i radosno. Spomenimo kako je Velimir osvojio srebro u bacanju diska u kategoriji F52. Nakon dugog puta i napornog natjecanja te nekoliko prospavanih noći, Velimir je pun dojmova s paraolimpijskih igara. Mi smo došli tam s jednim ciljem, a to je da pokažemo koliko puno vrijedimo, jer velim, ja sam nekada... Poslije europskog prvenstva u 6. mjesecu sam sam, znači, koji nije mi završilo rezultatski onak kako sam očekivao, ali sam uzeo broncu. Znači, ja sam tog momenta znao da me u Tokiju čeka neke veliko. Na ono kad se nismo mogli pripremiti, to je bilo da je natjecanje stvarno vremenski jako iscrpljujuće bilo, jer pojaviti se u 5 sati na olimpijskom stadionu, a doći na red, bacati u 9 na temperaturi po noći, na večer, znači ovo vrijeme, 30 plus stupnjeva, a vlaga, ne znam ja, 50-60, znači to je ono, uhvatiš neke ovak za, neke se primiš, ti, to je mokro, to curi voda, znači sa svih strana, tako da ja sam zato na sebe i na svoj tim trenera i na cijelu ekipu preponosan i stvarno prezadovoljan kako je sve završilo. Ono što sigurno sada slijedi je velika proslava, ako ne i više njih. No Velimir ističe: ono kaj mi treba, to je jedan kvalitetan odmor. Znači, dogovorili smo se nekak da ćemo sad ovaj 9. mjesec
dati si mira, ja od trenera, trener od mene, idemo svaki napraviti negdje svoj džir, neki odmorit se i krenuti lagano u pripreme za Pariz. A prije toga imamo dvije usputne stanice, svjetsko i europsko prvenstvo. Tako da velim, niš neću obećavati, niš neću, ali nekako onak, ima nekakvog baruta još u meni, to mi je ovaj rezultat dal, tako da idemo u Pariz i onda budemo vidjeli kaj ćemo dalje. Prošlo je već desetak dana otkako je Velimir Šandor, naš gorički paraolimpijac, u Tokiju osvojio srebrnu medalju. Za njega još uvijek odmora nema, jer sa svih strana stižu čestitke i pripremljeni su mu dočeci i prijemi. Na uspjehu mu je čestitao i gradonačelnik Krešimir Ačkar zajedno sa suradnicima. Osvojiti olimpijsku medalju je nešto što svaki sportaš sanja. Svaki sportaš želi i ono što je posebna činjenica da rijetko tko to uspije. Dovoljno truda, dovoljno svega, bez obzira na sve one prepreke koje si imao, otvorio si put i zapravo otvorio si nadu mnogima za koje i nisi svjestan, probudio optimizam i samim tim učinio nas sve ponosnim i sretnim. Evo, tako da, ispred grada Velike Gorice, ja ti od srca čestitam na svemu onome, na promociji grada, na svim tim postignućima i uspjesima. Polako to sve sjeda na svoje i s ovim srebrom oko vrata je sve onda puno lakše i puno lakše se nositi sa svim. Jer onak ispada da je ipak sav trud i sve koje smo uložili u ove zadnje dvije godine, odnosno pet godina, se isplatilo i sve, znači sve je došlo na svoje. Pun pogodak je bilo, sve koje smo napravili u tih pet godina, sve potezi koje smo vukli, znači imalo je smisla, vrijedilo je. Težak je bio period iza njega i nije mu bilo lako sve te godine, ali motivacije mu svakako nije nedostajalo. Motiviralo me to, znači, da budem čim bolji u tehničkom smislu, da budem čim jači, da budem konkurentan, znači ta nekakva ono želja za osvajanjem, da budem u vrhu. Ja sam sebi rekao da ne želim biti statista u sportu, znači ne želim tu biti ono samo zato da bi bio. Naravno, svaki plasman i sve su to veliki uspjesi, ali ja sam taj koji se hrani ono sa velikim rezultatima. Zapravo to me pokreće, toga je bilo. A biti će još i dobrih rezultata, ako ne i boljih. U to ne sumnjamo. Nekakav fokus budemo opet stavili na Pariz, jer on dolazi jako brzo. Ako će biti zdravlje, ako neće biti povreda i svega, mislim da mogu još puno napredovati i da mogu stvarno onda pokazati da vrijedim za 20 plus metara. Tako da, velim, fokus je na Parizu, a sad kaj će biti između svjetskog prvenstva i europsko još, probat ćemo odraditi isto maksimalno, ono, ali fokus će biti samo na Parizu. Velimir, čestitke od srca za rezultat koji je ogroman. Plasirati se na paraolimpijsku olimpijadu u Tokiju, to je već bio veliki uspjeh, ali vratiti se nazad s kolajnom oko vrata i to srebrnom, mislim da je to tek uspjeh za divljenje. To nema riječi kojima bi se moglo uopće opisati ta, ne znam, u tom petom hitu sam ja trebalo šesti imati još jedan hitac, ali ja više nisam imao snage, jer sam zapravo sve okopnilo, onak mislim sam pa taj, ne znam, ono, valjda sam cijeli život dal u taj peti hitac i u toj seriji da to tako odleti daleko. Šandor je do srebra stigao s rezultatom 19,98 metara. Nismo se štedili, na sve pripreme smo radili po tim vrućinama. Znali smo što nas čeka nekako, znali smo bacati po kiši, rekao i ako kiša bude padala, sve ćemo biti spremni na sve. Tako da stvarno ono, nije bilo poštede. Moram ga pohvaliti, izdržao je sve ovo što smo tražili. Od njega stvarno ova medalja je došla onako ko neki šlag na tortu, jer puno je tu stvari iza nas. Nekako, kao što on meni kaže često, otkad sam tebe upoznao nemam život, ali to je istina, nemam ni ja. Nekako sve smo posvetili ovom. Ne viđamo prijatelje, obitelj slabo vidimo, znači apsolutno težak rad iza nas. I nekako sam, evo, stvarno ponosan na ovaj rezultat.
Velimirovi rezultati dokazuju da su prepreke savladive, teškoće rješive, a uspjeh itekako ostvariv. A evo i anegdote kako je zapravo ušao u svijet atletike. Došao sam doma jedan dan i veli mama, jesi ti vidio kako su naši osvojili, ne znam, neka ženska Antonija Balek, sad znam, dvije ili tri medalje. Dvije. Dvije. Zlatne, ili je? Da. Ko je to? I onda sam vidjel Branimira Budetića, ali opet mi ona to sve skrenula pažnju. Pa veli, vidiš kako ljudi osvajaju medalje, ti sigurno možeš. Manje li daj, ne da se to meni ovoga. Ali vidio sam tu žensku 40 kila i ona odbacila je, ne znam, 20 svjetska rekorda. Pa rekao, ako možeš ti, onda idem i ja, mogu i ja. I evo, tak je to. Tak sam to ušao onda u svijet atletike. Župan mu je zaželio puno dobrih sportskih rezultata u budućnosti. Hvala što ste i ovoga puta bili uz nas. A za više informacija i novosti iz grada i okolice pratite putem našeg City portal HR ili slušajte City Radio. Srdačan pozdrav! Razvrstavanje otpada počinje u vašem domu, na radnom mjestu, u školi. Razvrstavajmo otpad uz gospodarenje otpadom Zagrebačke županije. Ljekarne Zagrebačke županije savjetuju vas u svakodnevnim ritualima ljepote. U našim ljekarnama potražite savjet za njegu svih tipova kože iz palete proizvoda Dr. Stribor kozmetike. Vaša koža treba prirodnu njegu uz Ljekarne Zagrebačke županije.